Dijeljenjem promotivnog materijala Udruženje Don iz Prijedora obilježilo je 15. mart Svjetski dan zaštite potrošača. Na ovaj način ukazali su građanima na osnovna prava potrošača i na načine kako ih mogu ostvariti. Potrošači u Bosni i Hercegovini najčešće se žale i prigovore upućuju na komunalne usluge, informacionu i telekomunikacione uređaje, a često i na kvalitet obuće i odjeće, pokazuju podaci Udruženja za zaštitu potrošača. Iz Udruženja građana Don iz Prijedora, u cilju informisanja građana o zakonu o zaštiti potrošača i načinu ostvarivanja potrošačkih prava te značaj njihovog angažovanja, organizovali su infoštand sa kojeg su građanima podijelili promotivne materijale. Za poskupljenje su imali najviše informacija da se ljudi informišu, a prošlu godinu smo završili sa 1900 primjedbi potrošača naših sugrađana, što iz Prijedora, što iz drugih gradova. Prava potrošača u Republici Srpskoj krše se u više oblasti, a većina Prijedorčana, kako ističu, i ne poznaju svoja potrošačka prava. A nemam pojma kakvi su. Šta će, cijene skupe, sve skupo, šta? Skupe samo ono što mora, najbitnije. Ne mogu doslovno reći da znam zakonski okvir, ali znam ono što mene interesuje i kako da se zaštitim, mada u ovom prostoru na kom mi živimo tu ni zakon ne pomaže jer se ne provodi. Da se uzme račun, u svakoj prodavnici se uzme obavezan račun i da provjerim da li je ta cijena odgovarajuća koje sam ja vidio na tezgama i to je to. Svjetski dan zaštite potrošača u svijetu se obilježava od 1983. godine. Kod nas se taj dan počeo obilježavati prije 10 godina, a u Republici Srpskoj djeluje 7 udruženja za zaštitu potrošača.